Hvala lijepo, pozdravljam sve ovdje nazočne i drago mi da možemo najaviti početak priprema koji ubrzo 9. krećemo. S tim pripremama za ono što je kruna 4 godine rada i truda, to su Olimpijske igre u Parizu. Posebno mi je drago da ulazimo u taj proces nakon 2 sjajna uspjeha Evropsko prvenstvo u Dubrovniku, Zagreb i gdje smo igrali finale i bili kompetitivni do kraja, osvojili srebro i pozlatili to u Dohi na svjetskom prvenstvu, tako da u Pariz idemo kao svjetski prvaci. Mislim da je to i s jedne strane i lijepo, naravno, dobar osjećaj, s druge strane jedna obaveza. To su veliko zadovoljstvo da smo podružili ugovor s našim izbornikom na još 4 godine i da smo taj dio još. Pa evo, ja ću iskoristiti priliku prije svega da vas sve skupa pozdravim i da mi je drago evo da se nakon dugo vremena, koliko je prošlo, niti 4 mjeseca, da se ovaj vidimo i družimo. Čeka nas ljeto sa pripremama i najvažnijim natjecanjem sigurno u svijetu sporta, to su Olimpijske igre. Što se tiče ugovora, naravno da je to nešto što mi kao sportašu i kao izborniku godi i predstavlja mi veliku čast da je i stručno povjerenstvo na čelu sa mojim kolegom Ratkom Rudićem i cijeli upravni odbor mi produžio mandat. Ja moram biti iskren da sam imao istinu jednu financijsku ozbiljnu ponudu, ali vjerujte mi da niti jednom trenutku nisam razmišljao u kom smjeru moja karijera treba ići dalje. Strašno mi je drago i to je naravno dodatna obaveza. Znate, oni koji prate i moj rad i moje ponašanje, da to nikada neće niti može biti uspavanka. Ima onaj pjesma Uspavanka za Radmila, mislim da je bila bijelo dugme. Dapače, to će biti još veći motiv da nastavim tamo gdje sam stao, zajedno sa svojim suradnicima i sa svojim igračima. Tako da, evo, čeka nas od olimpijskih igara, pa nadalje, ja se nadam, još jedno uspješno razdoblje za hrvatski vaterpolo. Izuzetna mi čast i zadovoljstvo. Pa evo, plan je da se reprezentacija okuplja 9.6. kad ćemo svi zajedno biti nazočni tu u Zagrebu na dokumentarnom filmu koji će biti u čast našeg bivšeg velikog trenera i izbornika hrvatske reprezentacije, pokojnog Bruna Silića. Svi zajedno ćemo nazočiti tom dokumentarnom filmu i nakon toga sjedamo u bus i krećemo za Kranj, brdo kod Kranja, koje je već bilo baza hrvatske reprezentacije. Tamo smo istinu naišli na fantastične uvjete za rad. Tamo ćemo boraviti od 9.6. do 23.6. to je praktički 2 tjedna, gdje nas očekuje najteži dio posla i rada za igrača. Ono što je najgore, to je rad na fizičkoj pripremi, na podizanju tjelesnih funkcionalnih sposobnosti. Ta 2 tjedna gdje ćemo naravno voditi računa i elementima vaterpolske igre. Kratki odmor, kratka pauza, 27. ćemo već biti u Zagrebu, od 27.6. do 3.7. U međuvremenu će nam doći, u tom periodu će nam doći na sparing reprezentacija Mađarske, gdje ćemo s njima odigrati 4 ili 5 zajedničkih treninga, od čega će jedna biti službena utakmica 36. u Zagrebu. Potom 3.7. putujemo za Italiju na međunarodni turnir na Sardiniju. Italija, Španjolska, Hrvatska, Grčka, jedan izuzetno jak turnir koji bi nam trebao dati nekakve prve smjernice što smo napravili u tom periodu. Ponovno kratki odmor i završen priprema za Olimpijske igre će biti u Šibeniku od 10.7. do 19.7. Tu će nam doći reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država, isto na 4-5 zajedničkih treninga, od kojih će 19.7. biti službena utakmica na bazenu Crnici. Kratki odmor i 22. se već okupljamo na večer u Zagrebu i 24.7. je planiran put za Pariz u jutarnjim satima. Čim prije da dođemo, da se
aklimatiziramo i na olimpijsko selo i na sve ono što nas čeka. Olimpijske igre, znate da je to nešto posebno. To je sasvim drugačije od bilo kojeg drugog natjecanja i u smislu tog boravka u selu. Evo, ja sam sa Ratkom bio prije 15 dana, smo više vidjeti malo taj Pariz, još to selo nije gotovo. Bazeni su gotovi, ono što je jako važno za napomenuti da taj bazen u kojem ćemo igrati preliminarnu fazu je vrlo blizu olimpijskog sela, što je velika, rekao bih, pogodnost zbog gužbi i svega što će se dešavati u Parizu. Potom, potom, evo, nadam se da će te pripreme i taj 28.7. znate sami, nas čeka prva utakmica 16.35 sa Crnom Gorom, tako da vjerujem da ćemo imati dovoljno vremena i dovoljno dana za napraviti sve što treba. Na popisu za kraj je 22 igrača, ja ne znam da li su novinari dobili ovaj popis svih igrača, ja ne mislim da nema potrebe da onda sve posebno nabrajam. Tu ima jedno ime koje je novo ime, potpuno novo ime na pripremama hrvatske reprezentacije, radi se o beku Luki Brnetiću i on je tu s obzirom na moj razgovor sa kolegom Pintarićem koji ga trenira u Americi i koji je bio moj bivši suigrač, jedan izuzetno vrijedan i trener i radnik i koji mi garantira za njega da uistinu može biti budućnost hrvatskog vaterpola. Radi se o momku koji ima fizičke predispozicije nevjerovatno i ja se nadam da koji počeci će i njemu značiti puno da se navikne na momke s kojima možda još do sada nije igrao. I ono što mi je bila želja, moram reći odmah, je bila želja da sa reprezentacijom već od ovih priprema bude i Viktor Tončinić, jedan od najvećih nada hrvatskog vaterpola, međutim njegove obaveze sa mlađim reprezentacijama ne dozvoljavaju na neki način to da bude s nama. Mislim da je puno u ovom trenutku je bolje da bude sa svojom reprezentacijom sa kojim ga čeka prije svega svjetsko prvenstvo u Argentini. Kasnije ćemo vidjeti da li će konkurirati za Europsko prvenstvo u 19, ali on je zasigurno igrač koji će vrlo, vrlo brzo biti na popisu A reprezentacije.